Pozdrav i dobrodošli u Art School. Danas ćemo glazbi pristupiti kao obliku komunikacije, izražavanja tijela i kao načinu fizičke integracije unutar grupe. Naučit ćemo kako koristiti tjelesni ritam za poboljšanje svijesti tijela, koordinacije i održavanja linije fokusa. Ovo je glazbena vježba koja se zove ritam tijela i sastoji se od stvaranja ritma u grupi pomoću pojedinačnih dodataka proizvedenih s našim tijelima. S ovom vježbom naučit ćete na ugodan način uključiti pokrete tijela i zvukove za stvaranje grupnog ritma. Cilj je da se osjećate samosvjesno svoga tijela, da prakticirate koordinaciju, da komunicirate s drugima bez riječi i da se osjećate sigurnima unutar grupe, kao i pojedinačno. Ova vježba će vam također omogućiti uvježbavanje fokusa i koordinacije, budući da ćete morati nastaviti raditi svoje taktove dok svi ostali proizvode drugačiji zvuk. To može biti izazovno. Tijelo je jedini instrument kojeg svi posjeduju, a postoje brojne mogućnosti da ga se iskoristi kao takvo. Gaženjem, udaranjem lijeve, desne ili obje noge u pod ili drugu neku površinu, tapkanjem, pljeskanjem lijeve, desne ili obje strane bedara ili obraza rukama, pljeskanjem ruku zajedno, pusketanjem prstima, udarcima u prsa, fučkanjem, šamaranjem ili pomicanjem obraza otvorenim ustima, škljocanjem jezika itd. Nakon ove vježbe shvatit ćete da je moguće nadopuniti jedni druge i izgraditi nešto individualnim dodavanjem jednostavne stvari. Ritam svake osobe je dio grupnog ritma. Stoga je važno razumjeti kako je svačiji doprinos neophodan kako bi funkcioniralo. Za izvođenje vježbe svi bi trebali biti u velikom krugu, okrenuti jedni prema drugima. Za početak nastavnik uvodi jednostavan ritam napravljen svojim tijelom. Naprimjer, smiješan ritam pljeskanjem rukama dva puta, a zatim udaranjem u prsa ili pucketanjem prstima. Nakon ponavljanja otkucaja, sljedeća osoba dodaje drugu vrstu zvuka. Svatko stalno ponavlja svoje ritmove istovremeno, dok sljedeća osoba dodaje još jedan, a sve to dok posljedna osoba ne doda svoje. Možete koristiti cijelo tijelo ili raditi zvukove ustima. To bi trebalo stvoriti raznolik ritam s različitim zvukovima koje su napravili svi u grupi. U redu je napraviti nekoliko pokušaja prije nego što ste to odradili. Možete isprobati vježbu sa sporijim ili bržim ritmovima u grupi. Osim toga, možete vježbati pojedinačno, pokušavajući stvoriti uzorak otkucaja sami. Kao i sljedeći primjer. Prsa, ugriz, pljesak. Prsa, prsa, ugriz, pljesak. Čestitke na završetku ove vježbe. Za više videozapisa i priručnik prijavite se na web stranicu projekta Art School.